Dakle, vidimo, psi su i dalje u dobroj formi i vjerujemo da će posjetitelji na vašem sljedećem nastupu sigurno biti zadovoljni i imat će što vidjeti. U gostima su nam Ana Odak i Zrinka Bojanić, članice udruge Dog Dancing Teama. To je nešto novo. Mi znamo tko je Dog Dancing Team, ali udruga Dog Dancing Team, to nam je novost, jel? To je novost, da. Evo, od srpnja ove godine počeli smo djelovati kao udruga Dog Dancing Team. Osnivanje udruge je da dog dancing disciplinu dignemo na jednu veću kinološku razinu u Hrvatskoj, da se malo više ljudi zainteresira za tu zabavnu disciplinu, da se zabavljaju sa psima, rade trikiće i uče ih svemu što im treba u svakodnevnom životu. Izdvojili ste se iz kluba za oko službenih i sportskih pasa, ali vjerujemo da ste i s njima dalje u kontaktu. Svakako da, i većina naših članova tamo i dalje trenira i agility i spasioce i poslušnost, ali su sada i sastavni dio naše udruge. I što sve udruga planira u svom radu, osim što znamo da će psi plesati? Udruga planira svakako promovirati kliker tečaj, znači općenito metodu rada sa klikerom, i onda u konačnici i dog dancing tečaj, znači da se upravo formira sve više timova. Za sad nas je 13, što je jako dobar broj, da smo krenuli tek prije godinu dana raditi općenito tu disciplinu, pa se nadamo još većem broju svakako. Da, vidjeli smo već vaše brojne nastupe. Da, i po areni, i po City centru, i u Samoboru, i u Varaždinu. Opet smo pozvani i na utrku Hrtova, na Lure Coursing, već smo njima jednom gostovali, i sada na Bundek. Ono što želimo danas izdvojiti, to je 4. listopada, Međunarodni dan zaštite životinja koji je pred nama. I ove godine će kao uvijek biti na Bundeku. Vi ćete nastupiti. Da, mi ćemo nastupiti dva put. Jednom se očekuje, znači, nastup oko 11 i 12, a drugi put negdje u popodnevnim satima oko 3. Osim vas, bit će tu još puno sadržaja, pa evo odmah koristimo priliku podsjetiti sve ljubitelje životinja da planiraju 4. listopada provesti na Bundeku sa svima, jer znamo da se tamo okupi veliki broj udruga, program uvijek bude vrlo zanimljiv i nadamo se samo dobrom vremenu. Svakako. Vjerujemo da će vaš nastup, kao i uvijek do sada, biti vrlo atraktivan i na Bundeku. Inače, kako se udruga financira? Udruga se sada financira od članarina i planiramo financirati od tečajeva. Naime, od listopada nam startaju tečajevi, kliker tečajevi, dog dancing tečajevi za štence, za odrasle pse. Pa se nadamo što većem interesu građana i od toga će naravno ovisiti i naš daljnji rad. Kao i svim udrugama, vjerujemo i vama je potreban prostor. Da, nadamo se duboko da ćemo dobiti nekakav prostor. Za sada se samo nalazimo, znači, ovoga, gdje nam okolnosti ovoga omogućuju, na nekakvim livadama, a težimo svakako prostor jer nam treba sada, pogotovo za zimu. Znamo da je u svijetu ples sa psima vrlo popularan i viđamo specijalne programe na svim većim manifestacijama. Vjerujem da ste i vi planirali nekamo ići na natjecanje. Mi smo zapravo prvi koji su i krenuli u Hrvatskoj na natjecanja. Ana i još jedna djevojka, još jedan dog dancing team su već bili na međunarodnom natjecanju u Mađarskoj, u Budimpešti, ostvarili su jako dobre bodove. A naravno da se i mi drugi planiramo priključiti, na tim su natjecanjima, to je dosta ozbiljna razina. A za to nam ipak treba i jedan adekvatan prostor, trebamo imati pristup muzici, trebamo imati podlogu koja je odgovarajuća. Kada budemo imali takve uvjete, vjerujem da ćemo i mi, jer ni po čemu ne zaostajemo, moći ostvarivati rezultate i na takvim natjecanjima. Evo, ne sumnjamo u to. No, prije nego krenete na velika natjecanja, evo, mi ćemo vas imati priliku vidjeti 4. listopada na Bundeku i pozovimo onda još jednom sve da ne propuste vaš nastup. Dakle, 4. listopada na Bundeku obilježava se Međunarodni dan zaštite životinja uz brojne druge sadržaje. Svi koji dođu uživat će zajedno sa ljubiteljima životinja. I mi se isto veselimo, doći ćemo u što većem broju. Evo, već pripremamo novu točku, tako da očekujemo ovoga veliki spektakl 4.10. na Bundeku. Evo, jedva čekamo. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u emisiji. Hvala vam.